Zagrijavanje oceana se povećalo za 450% u samo 30 godina. Prema procjenama znanstvenika, da bi se ocean zagrijavao sadašnjim tempom, potrebno je onoliko energije koliko bi se oslobodilo da 7 atomskih bombi bačeni na Hirošimu detonira svake sekunde tijekom godine dana. Pogledajmo odakle dolazi ta energija ako čovječanstvo ne detonira te bombe u oceanu. Ali ispod oceana možete vidjeti podmorske erupcije koje zagrijavaju morsku vodu. Zbog manje gustoće izići će na površinu, pa će temperatura površine mora porasti i one mogu ometati normalnu cirkulaciju oceana koju pokreće sunce. Vulkanizam je podcijenjen prirodni uzrok oceanskih toplinskih valova. Dakle, to je regionalni uzrok, a ne globalni uzrok. Strašni slučajevi regionalnih oceanskih toplinskih valova uzrokovani su uglavnom oslobađanjem geotermalne topline. Ugljični dioksid koji proizvodi čovjek korištenjem fosilnih goriva nije odgovoran, koliko možemo zaključiti za ove oceanske toplinske valove. I došao sam do zaključka da svi ovi rezultati upućuju na činjenicu da nam nešto nedostaje u smislu klimatskih promjena. A to je unos topline, geotermalne topline iz podmorskih vulkana u zagrijavanju oceana. A to je jedan od mojih glavnih interesa. Pokušati promijeniti društvo da počne to uzimati u obzir. Dakle, globalno zagrijavanje nije samo zbog ugljičnog dioksida. Potrebni su nam klimatolozi i meteorolozi za proučavanje stvarnih procesa koji sada ubrzano mijenjaju atmosferu uz zanemarivi rast koncentracija CO2. Oceanolozi, vulkanolozi i seizmolozi za procjenu izgleda podizanja magme, aktivacije vulkana i potresa. Potrebni su nam geofizičari, geolozi, fizičari zemlje koji proučavaju unutrašnjost, magnetsko polje, jezgru, rotaciju planeta koji mogu modelirati sve procese. Potrebni su nam astrofizičari, paleontolozi, solarni fizičari da shvatimo odakle dolazi zračenje, kako djeluje. Potrebni su nam kvantni fizičari, fizičari elementarnih čestica koji proučavaju promjene u mikrokozmosu kako bi procijenili snagu utjecaja visokoenergetskog zračenja, njegova svojstva, njegovu prirodu i razumjeli koje se sili treba suprotstaviti. Ako ujedinimo prave znanstvenike koji su spremni na izazove i nova otkrića, možemo našu znanost podići do neba i više.